ali ne od tuge, nego od sreće, nakon dugih godina mučne patnje i trpljenja, doživjeli smo nešto što ispunja dušu i srce svakoga od nas, jednu neizmjernu radost da su naši generali oslobođeni teške međunarodne optužbe, a time je optužba skinuta i sa hrvatskog naroda. Smijem govoriti jer sam bio svjedok svih događaja i u ovome gradu, od Borova Sela pa do svega ostaloga, da je ovaj najpovijesniji događaj i najveća pobjeda iza svih pobjeda koje su izvojevale hrvatske oružane i redarstvene snage u trenucima kada su oslobađali našu domovinu koja je velikim dijelom bila okupirana. Teško je zaustaviti jer znamo što znači ovo oslobađanje naših generala za Hrvatsku, za sve nas. Znamo da je ovo konačna pobjeda Hrvatske, da je konačno priznanje svijeta, priznanje Hrvatske. Puno je života dano, puno je borbe, puno patnje, puno ovog našeg prostora cijeloga, ali konačna pobjeda. Ovo je čistina i borba koja završava sa slobodom Hrvatske, sa čistom pobjedom, ono što smo mi svi znali, istina i pravda je pobjedila. Ovo je najljepši trenutak, čini mi se, od Domovinskog rata, koji želim stvarno puna srca svima vama reći hvala. Presretan sam kao i svi vi koji smo danas ovdje, ali i cijela Hrvatska. Ovo je konačna naša pobjeda i za tu pobjedu, evo, mi ćemo sada jednom minutom, naša vatrogasna zajednica, odnosno naša postrojba, će odsvirati kraj rata za Hrvatsku državu. To je ovaj trenutak. Hvala. Imam malo za montažu.